Mali i srednji poduzetnici moraju svladati velike izazove. Potporu im pruža HAMAG BICRO, projektima kao što je Bond, čiji je krajnji cilj stvaranje povoljnijeg poduzetničkog okruženja u svim regijama Republike Hrvatske. Kroz projekt Bond standardizirane su i ujednačene usluge poduzetničkih potpornih institucija diljem Republike Hrvatske. Razvijene su sljedeće usluge: savjetovanje poduzetnika početnika, savjetovanje poduzetnika u rastu i razvoju, prijenos poslovanja poduzeća koje predstavlja veliki izazov, osobito za obiteljska poduzeća, digitalni alat za analizu financijskih izvješća koji olakšava i ubrzava složen analitički proces, te na kraju studentsko poduzetništvo s ciljem pripreme i poticanja studenata na ulazak u svijet poduzetništva, odnosno na tržište rada. S ciljem što boljeg povezivanja članova mreže Bond i dijeljenja znanja, u okviru projekta Bond 2 razvijena je i digitalna platforma. Namijenjena je za komunikaciju i transfer znanja članova mreže Bond, bilježenje određenih savjetovanja poduzetnika kao i mentoriranje poduzetnika. Danas sa sigurnošću možemo reći da se HAMAG BICRO afirmirao kao ključna institucija za male i srednje poduzetnike. U želji da decentraliziramo naše usluge u okviru projekta Bond, postigli smo da su dostupni našim poduzetnicima u 20 ispostava i to svakoj županiji po jednom. Tako osmišljen jedinstven sustav podrške poduzetnicima iznimno povoljno utječe na razvoj poduzetničke klime u Hrvatskoj. U okviru projekta Bond 2 organizirano je više od 50 radionica za članove mreže Bond koje su održane u više od 40 gradova. Pritom je određeno 15 tema za koje su predstavnici poduzetničkih potpornih institucija ustvrdili da su im najpotrebnije za njihovo poslovanje. Radionice projekta Bond 2 izazvale su veliki interes, pa je tako na njima sudjelovalo više od 1500 polaznika. Ispostava HAMAG BICRO u Tehnološko-inovacijskom centru Međimurje osnovana je prije 3 godine i bila je prva takve vrste u Hrvatskoj. Kroz ove 3 godine, osim poslovne suradnje, ostvarili smo i prijateljski odnos s ispostavom i to na obostranu korist. Mi kao poduzetnička potporna institucija koja već 12-13 godina djeluje na području Međimurja vrlo dobro poznajemo potrebe naših poduzetnika, a HAMAG BICRO na taj način može i svoje programe i svoj rad kvalitetnije prilagoditi potrebama na terenu. Istovremeno bliže smo izvoru informacija, a uz sve to razvili smo i prijateljske odnose, tako da ispostavu gledamo kao dio svojeg centra. Nastavno na povratne informacije koje smo dobili od prijavljenih poduzetnika za mentorsku podršku, usluga razvoja mreže mentora razvijena kroz ovaj projekt Bond 2 iznimno nam je koristila, nama i postojećim i potencijalnim poduzetnicima, te bismo mi izdvojili kao najkorisniju u radu s poduzetnicima. Uspostavljena je mreža mentora, jedinstvena nacionalna mreža u Hrvatskoj koja obuhvaća više od 200 mentora. U provedbu procesa mentoriranja uključeno je više od 450 poduzetnika te je određeno više od 2000 sati mentoriranja. Zahvaljujući mreži mentora, svim postojećim kao i budućim poduzetnicima, osiguran je ravnomjeran pristup poslovnim znanjima, vještinama i informacijama ključnim za rast i razvoj poslovanja. Ono što i čime su najviše bili zadovoljni naši stanari i poduzetnici je upravo usluga savjetovanja i informiranja gdje su oni pravovremeno i točno dobili informacije, one koje su bile njima potrebne kako bi uspješno riješili svoje nadolazeće poslovne izazove. Kroz radionice i studijska putovanja organizirana za članove mreže Bond, a sa ciljem jačanja naših kompetencija, omogućeno nam je međusobno upoznavanje i olakšana komunikacija u smislu dijeljenja iskustava, znanja, ali i pronalaženja zajedničkih rješenja. Sa stajališta Centra za poduzetništvo Dubrovačko-neretvanske županije, koji je predstavljan, zadovoljna sam komunikacijom između članova, jer kada se uhvatite u koštac sa situacijom sa kojom se ranije niste susreli, korisno je znati da je netko od kolega situaciju već vidio ili se s njome i pozabavio, te da vam može i hoće pomoći. Bond je uveo veliku novinu, a to je standardizacija kvalitete, odnosno nastojanje da se usluge koje pružaju poduzetničke potporne institucije svedu na osnovni standard, da svaki korisnik, bez obzira iz kojeg dijela Hrvatske dolazi, može dobiti kvalitetu, može dobiti usluge koje su uniformne i
na zadovoljavajućoj razini, bez obzira da li se tu radi o velikoj sredini, odnosno velikim gradovima ili manjim sredinama gdje su manje poduzetničke potporne institucije. Kroz projekt Bond certificirano je više od 40 poduzetničkih potpornih institucija iz gotovo svake županije Republike Hrvatske, temeljem njihovih aktivnosti usmjerenih prema poduzetnicima. Postoji 5 razina certifikata koji se obnavljaju jednom godišnje prema jasno definiranim kriterijima, a cijeli proces nadgleda i provodi HAMAG BICRO. HAMAG BICRO je provedbom projekta Bond podigao razinu kompetencija poduzetničkih potpornih institucija, razvio edukacijske materijale i nove usluge koje će poduzetnicima i onima koji to žele postati olakšati realizaciju njihovih poslovnih poduhvata. Certifikacijom poduzetničkih potpornih institucija osigurava se implementacija novih znanja i usluga na čitavom području Republike Hrvatske. Uspjeh mreže Bond ogleda se u međusobnoj povezanosti poduzetničkih potpornih institucija iz cijele Hrvatske, te njihovoj razmjeni znanja i iskustva. Za osnaživanje poduzetničkih kapaciteta od presudne je važnosti osigurati svim poduzetnicima kvalitetne i standardizirane usluge. Putem mreže Bond sada je to i ostvareno.